Da li je propisano, odnosno odjevenoj ženi, da li je dozvoljeno da vozi bicikl? Može li se to uh, komparirati sa jahanjem devi? <tuh> Išitavajući fetve islamske učenjaka vidjeli smo da su kazali da nema smetnje u osnovi da žena vozi bicikl. To je nešto što je osnova propisa. Kao što su žene za vrijeme Božih poslanika jahale deve, ali je velika razlika da žena koja sjedi na devi, sjedi na devi i tako je deva nosi, pogotovo ako ona devi ima onu nosiljku gdje je niko ne vidi, a razlika je žena koja je na biciklu i koja okreće pedale, vjetar puše, oslikava njeno tijelo, tako da pitanje je sigurno kompleksno. Osnova je da je to ženi dozvoljeno. Ako žena ima potrebu, nema drugi način da se e, prebaci do određene destinacije, da koristi biciklo, da, ali da pazi da se znači njeno tijelo ne oslikava, kada je u pitanju odjeća da se ništa ne otkriva. E, žena koja nosi džilbab veoma teško će doći u situaciju da može voziti biciklo, ali evo, osnova propisa je da je dozvoljeno, shodno opet govoru islamskih učenjaka savremenog doba, moj savjet je da žena muslimanka pokrivena, treba tu maksimalno izbjegavati, ali eto, ako bi bila neka, da kažemo, zaista potreba, da žena treba da ode do neke destinacije, ne postoji druga mogućnost, osim da tu radi sa biciklom, koji je opet prilagođeno za voženje ženi, jer žena ako ima biciklo koji ima po sredini šipku, sigurno će, znači, biti otežano voženje tog bicikla, tako da, Takav postupak minimalno treba maksimalno izbjegavati, osim u nekoj nuždi, ali opet paziti znači da se ne ocrtavaju konture ženskog tijela prilikom voženja bicikla. <hums>